Vlada Županije Središnja Bosna dala je suglasnost Hrvatskoj bolnici dr. Framato Nikolić u Novoj Biloj za provođenje projekta COVID bolnice. Realizacijom projekta stvorili bi se uvjeti koji podrazumijevaju potpunu samostalnost dijela bolnice od ostalih kapaciteta te mogućnost nesmetanog rada, redovne djelatnosti bolnice i pružanja usluga. Nova Bila je opremila jedan dio prostora koji će biti stalno postavljen za COVID bolnicu. Biće otprilike jedna 12 ili 13 kreveta. Tu će biti respirator, bit će mobilni rengen, bit će sva oprema koja se neće pomjerati odatle, a da ostali dio bolnice može funkcionirati normalno. Županija Središnja Bosna danas bilježi novih 8 slučajeva zaraze koronavirusom, po 3 u Fojnici, Vitezu te 2 u Travniku. Trenutno je pozitivnih na COVID-19 31, dok je 225 osoba u samoizolaciji, kazao je ministar Matić. Imamo, ajmo, relativno stabilnu situaciju, ovisno odnosno ostale kantone okruženja. Vlada Županije Središnja Bosna primila je k znanju informaciju o stanju i kretanju prihoda i rashoda županijskog proračuna za prvih 6 mjeseci ove godine s usporednim pokazateljima izvršenja prihoda za isto razdoblje 2019. Prema riječima ministrice financija Mirjane Plavčić, postoci prikupljenih javnih prihoda pokazuju smirivanje negativnih učinaka izazvanih pandemijom koronavirusa. Svaki mjesec nakon četvrtog je blago povećanje javnih prihoda i to je ono što nas ohrabruje da ipak dolazi do stabiliziranja znači gospodarske aktivnosti i ovih ekonomskih odnosa na razini BiH, što se odražava i na javne prihode. Istina, oni su još uvijek umanjeni. Znači, za 6 mjeseci oni su ukupno manji 12% u odnosu na prethodnu godinu, ali ako promatramo ovo razdoblje od 16.3. do 30.6., taj pad je 25% u odnosu na znači isto razdoblje prošle godine. Još uvijek se čekaju sredstva Međunarodnog monetarnog fonda bez kojih županija ne može gospodarstvenicima isplatiti pomoć kroz korona zakon. Sve najave govore da će u 7. mjesecu znači doći do konačnog realiziranja odluke Vlade Federacije o dodjeli sredstava transfera znači nižim razinama, pa time i našem kantonu. Dakle, iz redovitih sredstava nećemo moći izmiriti ove obaveze, budući da znači tek ide javni poziv po COVID zakonu, dok se provede procedura, dok se sve znači dođe na plaće, pa vjerujem da tamo u 9. neće biti isplata prije 9. mjeseca. Ministarstvo obrazovanja, znanosti, kulture, sporta i mladih županije Središnja Bosna vrši provjeru diploma zaposlenih u županiji. Rok je djelomično i zbog pandemije probijen. Do sad je, kaže ministar Bojan Domić, urađeno pola posla. Kaže, bilo je i nevjerodostojnih diploma, manje od 10. Radi se uglavnom o ispravama osnovnih i srednjih škola. Jedan ili dva slučaja odnose se na visokoškolsko obrazovanje. Naše visokoškolske jesu možda medijski etiketirane, ali nismo imali jednog problema kad su pitanje provjere. Dijelom je to zato što je to naša inspekcija, svakako pod našim inspekcijskim nadzorom, tako da je to puno lakše bilo. A što se tiče rezultata, negdje mislim da smo oko pola posla završili. Mi imamo tačno popis koje je zatražio, gdje smo uradili, ono gdje radimo. Mi smo negdje oko pola posla uradili i bilo je i vjerodostojni, nevjerodostojni diploma. Mi ono što radimo, svaku takvu koja nije vjerodostojna, obavijestimo tužiteljstvo i obavijestimo onu ustanovu, znači ravnatelja ili direktora ustanove koji vodi. Evo, ono što smo provjeravali. Bilo je, nažalost, bilo je takvih slučajeva. Ministar Domić kaže kako inspekcije iz određenih županija, kad je riječ o provjeri diploma, preusmjeravaju ih na visokoškolske ustanove koje traže da se provjera plati. To nije dobra praksa, jer to otvara jednu čitavu spiralu, to sam govorio na Vladi, otvara jednu čitavu spiralu koji ova i sve ovakve procese mogu zaustaviti, to ne mogu učiti, jer to su javni podaci. Javni podaci. Jedna od mojih ideja, evo, čisto malo motivira novi, malo da kažem tako ljudi, to je da mi naložimo da sve visokoškolske ustanove te podatke javno objavi. Zašto ja krijem svoju obrazovnu kvalifikaciju? Zašto ne bi obrazovna visokoškolska ustanova, obrazovna institucija na web stranici stavila kad sam ja diplomirao, koje godine, mislim, jednostavno taj podatak je bio javno dostupan, ne bi čak ove potrebe za ovim velikim provjerama bilo, nego bi sve bilo javno dostupno. Zato ovaj postupak da se traži određena sredstva koja čak nisu mala za svaku provjeru, po meni jako loš i s tim sam htio upoznat kolege na vladi i da evo zajedno tražimo neko rješenje.